Sa otvaranjem pupoljaka i povećanjem lisne mase, vinova loza postaje povoljna podloga za razne bolesti. Među prvima sa razvojem počinje pepelnica. Uspješna zaštita podrazumijeva tretiranje u ranim razvojnim fazama i stalnu rotaciju fungicida sa drugačijim mehanizmom djelovanja. Najnoviji vrhunski fungicid koji je u vrlo kratkom roku postao standard u zaštiti vinove loze od pepelnice je Cercadis. Cercadis nakon primjene brzo dospijeva do mjesta infekcije i osigurava dugotrajno djelovanje. Primjenom fungicida Cercadis treba početi rano kada su mladice duljine 15 do 30 cm. Za potpunu zaštitu sljedeća tretiranja fungicidom Cercadis treba odraditi početkom i krajem cvatnje u količini od 150 ml po hektaru. Nadamo se da smo vam pomogli sa savjetom, pratite nas i dalje na BASF kanalima. BASF. We create chemistry.